pale na noći. Njegove ostatke stavljaju u ritualnu posudu žare koji preko ritualnog hodnika Dromosa spremaju u komoru. Njoj prilažu neke darove poput hrane, ukrasa pa i oružja. Komoru nekad znaju okružiti kamenjem i prekriti zemljom. I Dromos i komoru pokrivaju zemljom i tako su nastali tumuli. Nadam se da ste se toplo odjenuli. Ne znam, gdje su planinarski zanimljivi putevi, rute gdje možete hodati, slično. Za Kornate ste isto sigurno čuli, da, tu isto imamo glavne informacije za Kornate. Maja Jurlina, voditeljica odjela organizacije i promocije u Parku prirode Papuk. Trenutno se nalazimo u spektakularnom geoinfocentru u mjestu Voći. Sam geoinfocentar rezultat je truda i rada djelatnika Parka prirode Papuk, višegodišnjeg truda i rada, i otvorili smo ga evo krajem 2021. godine. Sam projekt, sam geoinfocentar nastao je u sklopu projekta Geopriče UNESCO Geoparka, zapravo najvrijednijeg projekta u povijesti Parka prirode Papuk, ali i ostalih zaštićenih područja, osuđujem se reći. Sam projekt je vrijedan oko 92 milijuna kuna, a u sam geoinfocentar smo uložili oko 40 milijuna kuna. Geoinfocentar je zapravo izuzetno dobra početna točka za upoznavanje biološke baštine. Sam geoinfocentar je izuzetno dobra početna točka za upoznavanje biološke baštine, geološke baštine i kulturno-povijesne baštine Parka prirode Papuk, a upravo su te tri stvari razlozi zašto smo mi proglašeni Parkom prirode. Također, sam Park prirode Papuk je i UNESCO zaštićeno područje od 2015. godine. U samom geoinfocentru vas očekuje 6D više osjetilna kinodvorana, zatim u postavu biologije vas očekuje razni interaktivni multimedijalni sadržaj. U dvije niše ćete kroz virtualnu stvarnost moći zaroniti u Panonsko more, vidjeti koje su to životinje plivale u njemu, i također moći ćete prošetati miocenskim kopnom i tamo sresti razigrane nosoroge, praslonove ili pak sabljastu mačku. Na postavu biologije očekuje vas močvarni plavac također, koje vrste gljiva žive na Papuku, koje su to šumske zajednice koje obitavaju u našem prekrasnom parku prirode. Također, nakon svega što obiđete, svoju okrijepu ćete moći pronaći u našem geobaru i istražiti koje su to još kulturne i povijesne znamenitosti ili zanimljivi sadržaj kojima Park prirode obiluje u obje županije, dakle Virovitičko-podravskoj i Požeško-slavonskoj županiji. Nije sigurno na moru, nego ovdje negdje. Sigurno ovdje. Da, ovdje, bravo, tu. Znači tu gdje se, tu gdje se zeleni, znači to nam je ta ekološka mreža Natura 2000. A ona vam je zanimljiva zato što zapravo to more ili nekako ljubo. Na more. Više na more. E sad, tu vam imamo, znači u toj prvoj atmosferi nije bilo kisika, nego svakakvih nekih plinova koji su se... Ali ima mogli su biti i kao... Ovo je znači tako veliki. Kao koji se... Zemljali su se visući gusteri i obješene slike na zidovima. Potres se osjetio kao blago podrhtavanje uglavnom na višim katovima zgradova, a pojavljuju se i pukotine na zidovima loše građenih i dokrajnih zgrada. Na prozorima zgrada mogu popucati stakla, te se srušiti i poneki dimnjak.
Za potresa ljudi na otvorenom imaju problem s hodanjem, te se užurbano odmiču od zgrada. U automobilima se može osjetiti potres prilikom vožnje. Okay, fine.